Dobar dan, poštovani gledatelji. Na početku smo dnevnika Osječke televizije. Evo što danas se izdvajamo. 30 odgojitelja, učitelja razredne nastave te učitelja predmetne nastave na hrvatskom jeziku iz Vojvodine stiglo u Osijek na stručni skup. 7. Osječki nefrološki dan je okupili više od 175 zdravstvenih stručnjaka iz 10 zemalja iz ovog zdravstveno-znanstvenog područja. Sedam gradskih i općinskih društava Crvenog križa javno predstavilo lepezu svojih programskih aktivnosti na smotri mladih društava Crvenog križa Osječko-baranjske županije. 30 odgojitelja, učitelja razredne nastave te učitelja predmetne nastave na hrvatskom jeziku iz Vojvodine stigli su u Osijek na stručni skup. Jedinstvena je ovo prilika za njih da porade na poznavanju materinskog jezika, jer prilika za cjeloživotno učenje na tu temu u Srbiji nažalost nemaju. Stoga su iskoristili dobre odnose i suradnju s Agencijom za odgoj i obrazovanje te Osječko-baranjskom županijom da se usavršavaju u Osijeku. Približno je 1000 djece i mladih hrvatske nacionalnosti u Vojvodini koji su odlučili njegovati svoj materinski jezik na način da se školuju upravo na hrvatskom jeziku ili da ga uče po takozvanom modelu C, odnosno uče hrvatski jezik s elementima nacionalne kulture, a nastava se odvija na srpskom jeziku. Kako bi im pružili što bolja znanja, odgojitelji i učitelji dolaze u Republiku Hrvatsku na stručna usavršavanja, a njih 30-ak danas je prisustvovalo jednom takvom stručnom skupu organiziranom upravo za njih. Za predškolski odgoj, konkretno Montessori program, gdje ćemo imati predavanje i radionicu. Zatim tražili su da im predstavimo rad digitalnim materijalima u razrednoj nastavi, zašto isto ćemo ih podijeliti u par skupina. I jedna skupina nastavnika koji nisu samo nastavnici hrvatskoga jezika, riječ je o svim predmetnim područjima. Oni će imati priliku slušati profesoricu s učiteljskog fakulteta, gospođu Vesnu Budinski, a riječ je o čitalačkoj pismenosti i referiranju na PISA istraživanja. Posljednja ovakva edukacija održana je prije 3 godine, kada su predavači išli u Suboticu. Prije toga održani su skupovi u Osijeku i Vukovaru. Veliki izazovi su nam osnivanje Hrvatskog školskog centra u Subotici, koji je jedan od naših ciljeva da bi izdigli razinu kvaliteta obrazovanja, nabava udžbenika za nastavu na hrvatskom jeziku, organizacije izvan nastavnih aktivnosti i još neke druge. Evo da kažem, stvari ovo su možda ključne. Pomoć i suradnja s matičnom zemljom za sve ovo im je neophodna. Nama je to važno zato što prave izvorne govornike hrvatskog jezika, kvalitetna predavanja na hrvatskom jeziku mi možemo slušati samo ukoliko imamo dobru suradnju i ukoliko imamo stručnjaka iz Republike Hrvatske. Kada govorimo o nastavi hrvatskog jezika u inozemstvu, odnosno o nastavi na hrvatskom jeziku, koja je zapravo najvažnija kao čuvar tradicije opstojnosti i postojanja jednog naroda, znamo da je važno stalno se educirati i napredovati. Njima, nastavnicima na području Vojvodine, to nije omogućeno ondje, nema im tko ni pružiti ondje takvu vrstu edukacije, stoga su zamolili za pomoć matičnu državu. U tome uvijek mogu računati na pomoć Osječko-baranjske županije, čiji se čelni čovjek Ivan Anušić unatrag 5 godina svesrdno zalaže za jačanje suradnje i povećanje prava Hrvata u zemljama u kojima žive kao nacionalna manjina. Mi smo već punih 5 godina aktivno prisutni u Vojvodini, među hrvatskom zajednicom u Srbiji, u Vojvodini, i realizacija svih projekata koji su njima bitni i za njihovo dodatno obrazovanje, nadogradnja, i za kulturu, i za sve ono što na neki način kroz infrastrukturu, ali kroz potpore financijske oni mogu i trebaju imati, a nemaju dovoljno od Srbije, Osječko-baranjska županija pokušava nadomjestiti. Odgoj i obrazovanje na hrvatskom jeziku ključni su za opstojnost hrvatskog naroda u Vojvodini i Srbiji. Prava i koje uživaju Hrvati u Srbiji, a obratno reciprocno, kada govorimo o pravima koje uživaju srpska nacionalna manjina u Hrvatskoj, su miljama daleko. Znači, mi želimo da prava koja uživaju i Srbi u Hrvatskoj uživaju i Hrvati u Vojvodini. Nastava na hrvatskom jeziku u Vojvodini se odvija u 5 osnovnih i 3 srednjim školama, uglavnom u Subotici i okolnim mjestima. 7. Osječki nefrološki dan okupili su više od 175 zdravstvenih stručnjaka iz 10 zemalja iz ovog zdravstveno-znanstvenog područja. Organizator skupa je Zavod za nefrologiju Kliničkog bolničkog centra Osijeku, u kojemu su prve bubrežne eksplantacije izvedene daleke 1989. godine.
Tradicija začeta u Osijeku 2009. nastavljena je i ove godine organizacijom 7. izdanja Osječkih nefroloških dana koji su okupili najbolje hrvatske kao izuzetno uvažene međunarodne stručnjake iz ovog zdravstvenog područja. 7. nefrološki Osječki nefrološki dane koje se organiziraju od 2009. godine. Od samog početka ovaj simpozij je bio međunarodni simpozij, znači imamo ukupno 44 predavača, od toga 10 predavača iz svijeta. Imamo čitav niz poznatih predavača i zanimljivih tema. I ovo je zapravo prvi simpozij u nekakvom normalnim uvjetima nakon ove COVID-19 pandemije. 7. Osječki nefrološki dani održavaju se uz svesrednu podršku lokalne i regionalne uprave, posebice u svjetlu ponovnog poticanja kongresnog i zdravstvenog turizma na ovom području. Da, naravno, sa kliničkim bolničkim centrom, sa našim sveučilištem i medicinskim fakultetom svakako činimo sve preduvjete da budemo upravo to što ste rekli, ali naravno iz projekte koje radimo i pripremamo, a to je naravno novi klinički bolnički centar i novi objedinjeni bolnički hitni prijem koji se u ovom trenutku završava, svakako nastavljamo tu ulogu igrati dalje u budućnosti. Dobro je da je to u Osijeku, dobro da je 175 sudionika, dobro da su ti sudionici iz 10 zemalja svijeta i naravno iz Hrvatske. Dobro je to ne samo i za znanost o kojoj govorimo, o medicini i o nefrologiji kao tako, nego naravno dobro je i za promociju grada Osijeka i kroz turističku nekakvu priču. Ponovno ove godine 7. nefrološki dan je u Osijeku, ali ja ne znam previše o medicini, ali ono što mi je svakako drago da ovdje je uključen i KBC Osijek, dakle da se u Osijeku održavaju znanstveni skupovi i ono što je još isto tako važno da evo nakon pandemijskih godina da se ponovno održavaju kongresi. Ovdje u Osijeku mislim da smo mi po tome bili poznati, da smo imali kvalitetne kongrese ovdje u Osijeku iz raznih sfera znanosti, ali ne samo znanosti, dakle i poduzetništva, odnosno gospodarstva općenito, tako da evo drago mi je da se Osijek vraća na tu scenu ponovno nakon pandemijskih godina. Povijest nadomjesnog bubrežnog liječenja, odnosno provođenja hemodijalize, u Osijeku ima duboke i uspješne stručne korijene. Prve bubrežne eksplantacije u Osijeku izvođene su još 1989. a prva transplantacija bubrega iz 2007. godine podudara se s ulaskom Republike Hrvatske u takozvani program Eurotransplant. Prošle 6. nefrološke dane mi smo obilježavali, to je bilo 2019. 50 godina hemodijalize u Osijeku, znači to je metoda liječenja bubrežnog zatajenja. I to je bilo otprilike nekoliko, mislim, jednu ili dvije godine nakon prve hemodijalize koje je bilo u Rijeci. A ove godine na neki način obilježavamo i 15 godina od prve transplantacije bubrega u Osijeku. To je bilo znači 2007. godine. Sama transplantacijska medicina zapravo spada jedan od vrhunaca medicine općenito. Tijekom 3 dana trajanja simpozija bit će predstavljeni novi načini liječenja te prevencije bubrežnih oboljenja i to u sprezi s hipertenzijom, prekomjernom težinom i šećernom bolesti. 28. travnja 1992. godine u Osijeku je osnovana najstarija udruga proistekla iz Domovinskog rata. Riječ je o udruzi obitelji poginulih hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata koja je ovih dana skromno obilježila 30. obljetnicu svojeg djelovanja. Nakon pada grada Vukovara, Mira i njezino dvoje djece koji su neposredno prije izbjegli nedaleko od Osijeka, izgubili su svaki kontakt s ranjenim suprugom i ocem hrvatskim braniteljem Ivanom Mazurom. Mi smo se čuli zadnji put 14.9., onda su bile više prekinute telefonske veze i onda se on negdje krajem 10. netko je vjerojatno išao za Vinkovce dok je telegram poslat iz Vinkovaca, samo ono da ne brinemo da je dobro. Ništa drugo. Do njih su dolazile razne priče. Od toga da je odveden u logor do toga da je živ. Ali jedan poziv 2002. godine zaustavio je sva nagađanja. 2002. sam bila pozvana 14.10. ili 11. Da sam uglavnom kraj 10. mjeseca na identifikaciju na Šalatu i otišli smo tamo. Dr. Strinović objasnio. Bila je jedna fotografija nagog muškog tijela i to u stvari bez glave, bez udova, samo ono što se kaže trbuh u stvari. I ja sam to viđala
i na tim protokolima i prije i tu u Osijeku i ono u Vukovaru kad je bilo, ali uvijek nešto kad čitaš ono popratno, nešto se poklapa, nešto se ne poklapa. DNK analiza pokazala je kako se ipak radi o njezinom suprugu Ivanu. Onda sam ga 22.11. sahranila u Čepinu 2002. Eto tako da sam se onda, poslije toga sam se pridružila, što se kaže, ovoj udruzi. Udruga koja je Miri pružila utjehu i podršku je Osječka udruga obitelji poginulih hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata, koja je 28. travnja skromno obilježila svoju 30. obljetnicu. Za ovu 30. obljetnicu smo eto zamislili, odabrali smo članove koji će provoditi program. Program je pokazivanje filma. 30. obljetnica, znači svi koji su sudjelovali, koji su članovi, koji su volonteri bili, koje su udruge s nama surađivali, sve će biti objavljeno u filmu, bit će objavljene slike naših radionica. Misija same udruge je prevladavanje ratne traume članova, pa će upravo to biti prikazano u filmu koji će javnost imati priliku pogledati krajem ove godine. Radi se o stradavanju naših poginulih branitelja, naših obitelji, kako su to proživljavale, kako su doživljavale svaki trenutak, jer je udruga osnovana još 92. godine, još je bio rat, skupštine su se održavale pod sirenama za opću opasnost. S obzirom da je ova udruga najstarija udruga proistekla iz Domovinskog rata takvog tipa, aktivno su sudjelovali u mnogobrojnim projektima jedinica lokalne samouprave sve do razina ministarstva i Europske unije. Sada kada su djeca odrasla ne provodi se puno aktivnosti, a udruze su ostale udovice. Družimo se tu, pomažemo jedni drugima, dolaze nam žene sa psihičkim problemima, neke probleme imaju, ali sa razgovorom riješimo to da odu kući sretne i zadovoljne. Sve one složene su u jednom. Ova udruga od velike im je pomoći jer u njoj nikada nisu same sa svojim tužnim mislima. Nakon dvogodišnje stanke zbog pandemije koronavirusa u Dardi je održana smotra mladih Crvenog križa Osječko-baranjske županije. Članovi i volonteri iz 7 gradskih i općinskih društava javno su predstavili lepezu svojih programskih aktivnosti uoči sutrašnjega Dana Crvenog križa i Crvenog polumjeseca te uoči Tjedna Crvenog križa. Uoči Svjetskog dana Crvenog križa i Crvenog polumjeseca 8. svibnja i Tjedna Crvenog križa od 8. do 15. svibnja, te u sklopu manifestacije Hrvatska volontira 2022. na športsko-rekreacijskom centru Đola u Dardi održana je smotra mladih društva Crvenog križa Osječko-baranjske županije. Okupili smo se ovdje u Dardi na športsko-rekreacijskom centru Đola povodom Svjetskog dana Crvenog križa i Tjedna Crvenog križa, ali u sklopu manifestacije Hrvatska volontira. Okupili smo mlade iz naših društava Crvenog križa s područja Osječko-baranjske županije, jednog općinskog i 6 gradskih društava. 80-ak mladih se okupilo na smotri mladih da zapravo prezentiraju programe kojim se bave, ali prvenstveno će i najveći naglasak biti stavljen na realistični prikaz ozljeda i na prvu pomoć, s obzirom na činjenicu da unazad zadnje 3 godine zbog pandemije nažalost nisu mogli održati međužupanijska natjecanja. Iako su već više od 3 mjeseca maksimalno angažirani po pitanju smještaja i skrbi o tisućama izbjeglica iz ratom zahvaćene Ukrajine, članovi i volonteri Crvenog križa imaju vremena i za svoje redovite edukativne programe. Oko prvi tjedni su bili takvi da smo gotovo sve aktivnosti preusmjerili zapravo i organizirali se tako da budemo apsolutno na dispoziciji osobama iz Ukrajine koje dolaze zapravo na naše područje, s obzirom da je prihvatni centar upravo u gradu Osijeku. Vrlo brzo smo se uspjeli ustrojiti na način da osiguramo kontinuitet ovih naših redovnih djelatnosti. Neću reći da lagano, ali uspijevamo i zapravo i jednima i drugima, svima koji su u potrebi nastojima način pomoći, ali provesti sve one preventivne programe koji su nužni. Na županijskoj smotri Crvenog križa u Dardi mladi su uz međusobnu razmjenu iskustava prezentirali dio iz bogate lepeze programa koje provode u svojim lokalnim sredinama. Trenutno iza mene odvija se realističan prikaz ozljeda, tim realističnog prikaza ozljeda trenutno šminka ozljede. Nakon što to završi, ekipe prve pomoći će pružati
osnovne postupke prve pomoći na simulacijama nesreća. Nakon toga prebacujemo se na drugi dio rekreacijskog centra na Đoli. U šatorima ćemo imati razne aktivnosti, zdravstvene aktivnosti, radionice klimatskih promjena, preventivne aktivnosti te info štand za s promotivnim materijalima Hrvatskog Crvenog križa. Pa ja sam Lara Vukovratović i dolazim iz gradskog društva Crveni križ Valpovo i evo ovdje radimo realistični prikaz ozljeda. Koliko dugo si aktivna u Crvenom križu Valpovačkom i što te ponukalo da se angažiraš? Pa aktivna sam 6 godina, a zapravo priključila sam se na prijedlog svoga dečka zato što sam bila jako, jako poučena i on je rekao da bi mi možda to moglo pomoći i tako sam se ja i uključila u križ i stvarno mi je puno pomoglo. Dečke znači treba slušati. Da. Evo, još uvijek smo skupa, tako da moram da nešto tu štima. Što ti isto to radiš? Znači, ova ozljeda je prvi stupanj opekline. Da. Koliko dugo si ti u Valpovačkom ovom Crvenom križu? Nekih 5 godina sam aktivni volonter gradskog društva Crvenog križa Valpovo. Što inače radite kada ste u svom Crvenom križu? Pomaganje potrebitima ili? Pa trenutno radi ukrajinske krize, puno radimo znači, sa osobama raseljenim zbog toga. Održavamo redovito sastanke, radionice s djecom, radimo u školama, neke edukacije u vrtićima i tako. Još nam se samo predstavi? Dora Šrefler iz Gradskog društva Crvenog križa Valpova. U nastavku programa Smotre mladih društva Crvenog križa Osječko-baranjske županije, koje sačinjavaju članovi volonteri iz 7 gradskih i općinskih društava, održan je kviz o programima Crvenog križa. Carving ili rezbarenje voća i povrća tehnika je koja se pojavila na Tajlandu prije više od 700 godina, a riječ je o umijeću ukrašavanje hrane. U Hrvatskoj ovu tehniku poznaje nekoliko šefova, a aktivno ga prakticiraju svega njih trojica. Učenici Osječke ugostiteljsko-turističke škole imaju tu privilegiju da je jedan od te trojice njihov mentor. Dobra ideja i sirovina i mirna i precizna ruka preduvjet su za uspješan carving. Ukrašavanje hrane rezbarenjem u Hrvatskoj nije široko zastupljeno, a jedan od rijetkih šefova koji su uopće upoznati s tom azijskom tehnikom nastoji to promijeniti. Ima nas 10 u Hrvatskoj aktivnih trojica. Za sada pripremamo se čak i za svjetsku smotru, za svjetsko prvenstvo koje će biti u 11. mjesecu u Luksemburgu. Bavimo se eto nekakvih 10 godina s time, hrvamo se sa svjetskom elitom i sad smo došli do razine da smo okačili rukavice o klin, kako bi se reklo, i krenuli smo educirati djecu da razvijemo tu tehniku i da damo taj smisao toj cijeloj priči. Kako tvrdi naš sugovornik, carving je prava stvar upravo za učenike kuharstva, jer iako se radi o zahtjevnoj vještini, u isto vrijeme uči ih osnovama. Savladavaju nekako praktični dio sa nožem, znači stječu nekakve vještine, a što se tiče samoga rada, znači to je povijest i tradicija azijskih zemalja. Svrha je bila ukrašavanje velikih svečanosti u organizaciji careva i kraljeva i mi smo to preuzeli u ugostiteljstvu zato što je sve jestivo. Kako sirovina koja se rezbari može biti i voće i povrće, carving se podjednako koristi i u kuharstvu i u slastičarstvu. Za ovu priliku učenici su radili na mrkvi. Radimo nešto poput izgleda pšenice. Također možemo od toga napraviti drvo palme i gore staviti nešto zelenilo pa da izgleda kao palma. Uglavnom može se mnogo toga napraviti. Možemo replicirati sve iz prirode, apsolutno sve, a što se tiče nečeg najluđeg što sam vidio, vidio sam jako puno toga, znači to su radovi koji je čisti realizam, od lančića, znači koji je rađen od mrkve, u detalje da ga možeš nositi oko vrata. Ovo je prvi susret, nisam do sad se nikad susreo sa carvingom, jesam nešto kratko prošle godine kao za dekoraciju, ali baš ovako nešto je prvi put. Zahtjevno, pa ove osnovne, ajde, za sad još nisu toliko zahtjevne, ali treba.
treba to dosta vježba da bi se usavršilo. Mi sljedeći tjedan smo jedni od natjecatelja na državnom natjecanju World Skills, gdje ćemo imati svoje predstavnike i vjerujemo da u stvari ova radionica će kako nama, tako i našim školama partnerima dati onaj dodatni vjetar u krila da ta hrana bude stvarno reprezentativno predstavljena i da oduševi žiri. Nebitno je tko će biti pobjednik, bitno je da imamo nova znanja, nove vještine i da radimo u smjeru jedne promocije strukovnih zanimanja kako bi afirmirali zanimanje kuhar, ali i zanimanje slastičar jer se rezbari i na voću. Kako je šef Đukić jedan od tek trojice Hrvata koji se aktivno i profesionalno bave carvingom, svoja znanja odlučio podijeliti u ovoj publikaciji, prvoj takvoj uopće, koja je izdana u Hrvatskoj. Nekakav priručnik bi to bio, ajmo reći, za edukaciju mladih naših učenika, odnosno mladih kadrova. I eto, bazični rezovi su ovdje i krenuli smo sa pripremom učenika za natjecanja. Što se tiče knjige, znači u knjizi smo prošli temu osnovnih rezova, znači da im približimo kako to uopće funkcionira, kako carving funkcionira i sad je na njima da se razvijaju dalje. Ovaj priručnik nastajao je punih 7 godina i nema sumnje kako će ovim učenicima biti zlata vrijedan, jer imaju rijetku priliku učiti od jednog od rijetkih majstora ove vještine. U nedjelju će prevladavati promjenjivo oblačno vrijeme, uglavnom u prvom dijelu dana uz mjestimičnu kišu. Poslije podne će biti ljepše, uz sunčana razdoblja, no mogući su i lokalni grmljavinski pljuskovi. U kopnenoj Hrvatskoj bit će slabog do umjerenog sjeveroistočnog vjetra. U Slavoniji i središnjoj Hrvatskoj puhaće istočnjak umjerene jačine. Jutarnje temperature zraka kretat će se između 8 i 13 Celzijevih, dok će najviše dnevne u većini kopnenih predjela biti od 17 do 22. Istočna Slavonija imat će do 24 Celzijeva stupnja. Uz vremensku prognozu, naravno, dnevnik privodimo kraju, a mi se vidimo ponovno sutra u isto vrijeme na isto mjestu. Doviđenja!